Zločin sa nemôže naknadno poništiť, nemôže naknadno izbrisati. Uzaludno by bilo i tražiti olakšajuće okolnosti za počinioce. Također nemoguće je naći ni suvislo obrazloženje svih ovih događaja i zaista ne znam kako je moglo doći do ovakvih svireposti i kako je čovjek mogao tako nisko da padne, da postaje toliko bestijalan. Ovo bi bilo najbolje mjesto za jedno simbolično pomirenje i siguran sam da ovo od nas zahtijevaju sve nedužno stradale žrtve ovdje u ovim grobima.